Na pregled i ocjenjivanje dato mi je 10 ekoloških filmova u kojima su obuhvaćene veoma raznolike teme, kao što su to i ekološki problemi, te putevi njihovog prilazilaženja. Dakle, od zaštite ugroženih ajkula, risova, nosoroga, zmija, ogromnih ptica lešinara, do afričkog divljeg psa, od problema gladi u svijetu, neuključivanja lokalnih zajednica u procjene utjecaja na okoliš i njihovih ipak uspješnih reakcija, do upravljanja čvrstim otpadom, te održivom očuvanju ambijentalnih i stvorenih vrijednosti u zaštićenim područjima. Ipak, u brazilskom filmu Slatki otrov, problem sadašnjeg modela proizvodnje i potrošnje ili negativnih strana globalnog neoliberalizma najzanimljivije je obrađen, sa jasnim putokazima za njihovo rješavanje. Čestitam.